Dame i gospodo, uputila sam kaznenu prijavu glavnoj državnoj odvjetnici protiv guvernera Hrvatske narodne banke Borisa Vujčića i ravnatelja Agencije za zaštitu osobnih podataka AZOP-a Zdravka Vukića. Guverner Vujčić i ravnatelj Vukić zlorabljuju svoje funkcije kršeći hrvatske i europske norme kako bi omogućavali bankama i lihvarskim agencijama enormno visoku zaradu, pri čemu zlostavljaju hrvatske građane. Djelovanje Vujčića i Vukića može imati samo dva razloga. Ili su ucijenjeni i prisiljeni na kršenje zakona, ili primaju mito, što znači korumpirani su. Treće opcije nema. Naime, AZOP i HNB dopuštaju da se sustavno krši Europska uredba o zaštiti osobnih podataka, GDPR, koja se jedino u Hrvatskoj od svih drugih članica Europske unije na ovaj način zlorabljuje. Banke nemaju pravo davati podatke o svojim klijentima bez njihove suglasnosti, ni po GDPR-u, ni po obvezi čuvanja bankarske tajne, što je sukladno hrvatskim zakonima njihova zakonska obveza. Banke su isključivo voljom HNB-a i AZOP-a ekskulpirane od bilo kojeg rizika, što je protivno elementarnim tržišnim, ali i zakonskim načelima. Jer banke imaju sredstva osiguranja i dužne su držati se ugovornog odnosa, kao što su i obvezne čuvati kredibilnost svoga klijenta. Poznato je da je Hrvatska pristupanjem u članstvu Europske unije preuzela i obvezu poštivanja europske pravne stečevine, a upravo tu obvezu su dužni poštivati svi u Hrvatskoj, pa tako i banke. U jednoj europskoj presudi, što jest europska pravna stečevina, sud je nedvosmisleno presudio da banka ne smije nanositi štetu svome klijentu, pogotovo mu ne smije umanjivati sposobnost podmirivanja svojih obveza. Dakle, ako klijent ima probleme i kasni s plaćanjem kreditnih rata, onda banka mora učiniti sve da mu omogući reprogram njegovih obveza, te osigura poslovnu sposobnost svome klijentu. U iznimnim slučajevima banka može posegnuti za prisilnim sredstvima, ali i u tom slučaju mora poštivati zakone i elementarna prava svoga klijenta. Banka ne može bez suglasnosti klijenta prenositi potraživanja, jer na taj način ona daje podatke o klijentu trećoj strani. Pogotovo ne može bez suglasnosti klijenta prodavati potraživanja nasilničkim lihvarskim agencijama. HNB i AZOP daju pokriće bankama i lihvarskim agencijama da zlostavljaju hrvatske građane, jer metode koje primjenjuju lihvarske agencije, telefonsko teroriziranje, što je kazneno djelo stalking, odnosno neprimjereno ponašanje, ili dolaziti na kućnu adresu, te metode jesu povreda ustavne kategorije nepovredivosti doma i kazneno djelo prijetnje. Meni osobno je prije 2 godine viceguverner Bojan Fras u nazočnosti guvernera Vujčića rekao kako njemu osobno lihvarske agencije dolaze na kućnu adresu raspitujući se o dugu njegove susjede. Dakle, ovo je dokaz da HNB zna da banke čine kaznena djela, a HNB, unatoč zakonskoj obvezi, ništa ne poduzima. Posljedica bezakonja kojim su hrvatski građani izloženi jest da imamo preko 200.000 blokiranih građana, a da lihvari zarađuju po 20 i 30% od godišnjeg prometa, te da u nijednoj drugoj državi članici Europske unije nemaju ovako visoke promete i dobiti. Dakle, guverner Vujčić i Zdravko Vukić svojim protuzakonitim djelovanjem hrvatske građane stavljaju u poziciju drugorazrednih građana Europske unije, koji nemaju pravo na zakonsku zaštitu. Na desetke tisuća građana završilo je na prosjačkom štapu zbog Borisa Vujčića i HNB-a, te Zdravka Vukića i AZOP-a. Vezano uz Zdravka Vukića podsjećam da je general Branimir Glavaš javno izjavio da je navedenom Vukiću svojedobno dao mito u iznosu od 100.000 kuna kako bi Vukić u županijskoj skupštini glasovao po njegovome nalogu. U svakoj iole uređenoj državi Vukić mora biti procesuiran zbog primanja mita, ili Glavaš mora odgovarati zbog klevete. Trećega nema. Plenković pak tog Vukića predlaže za novi 4-godišnji mandat kao ravnatelja AZOP-a. Ovo se zove ruganje pravdi i hrvatskim građanima. Ovako otvoreno kršiti zakon, kao što rade Plenković i vladajuća većina, ne čini ni jedna europska vlada u zadnjih nekoliko desetljeća u Europi. Kršiti zakone svoje države znači razarati pravni poredak svoje države. I najneukija osoba je svjesna da razaranje pravnog poretka države jest ujedno i nanošenje nesagledive štete svojim građanima. Dakle, oni koji lamentiraju o domoljublju Andreja Plenkovića i vladajuće većine su zavedeni i u potpunosti u krivu,
jer sve nedaće hrvatskih građana posljedica su nepoštivanja zakona, nejednakosti pred zakonom i nefunkcioniranja hrvatskih državnih institucija. Kada bi HNB i AZOP radili po zakonu, kao što to čine institucije u Austriji ili u Slovačkoj, onda lihvarske agencije ne bi bile tema, a Hrvatska ne bi imala 200.000 blokiranih. Banke bi radile svoj posao, a HNB i AZOP bi radile svoj posao. Banke bi imale razumnu dobit, ali bi morale raditi po zakonima i tržišnim načelima, te bi se borile za svoje klijente. A taj rad bi bio na korist hrvatskih građana. U Hrvatskoj banke ne rade po zakonu. Skupa s lihvarima mogu zlostavljati hrvatske građane, što za posljedicu ima enormne zarade banaka izvan svih razumnih okvira u EU, neviđeno loše uvjete financiranja hrvatskog gospodarstva i osiromašivanje hrvatskih građana. Boris Vujčić je zajednički projekt Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića, jer nemojmo zaboraviti da je Vujčića postavila Milanovićeva vlada, a Plenkovićeva ga je zadržala. Upravo zbog kriminalnog djelovanja tog istog Vujčića i u potpunosti kompromitiranog Zdravka Vukića, hrvatski građani su izloženi na milost i nemilost lihvarskim agencijama i bankama i moraju patiti zbog lopovluka navedenoga dvojca. Zaključno, želim naglasiti da nemam iluzija da će današnji blokirani DORH, kao ni sutrašnji kompromitirani Turudić, djelovati sukladno zakonu i postupiti po ovoj kaznenoj prijavi. Ali ova kaznena prijava je dokument po kojemu će se postupati kada hrvatski građani pometu korumpirane vladajuće moćnike i kada se u Hrvatskoj zakoni budu primjenjivali kao i drugim članicama EU. Upravo je naš sveti cilj uspostava vladavine prava i Hrvatske u kojoj su svi jednaki pred zakonom i u kojoj svatko radi svoj posao. Borisa Vujčića, Zdravka Vukića, Andreja Plenkovića, Zorana Milanovića i ostale moćnike ćemo privesti pravdi, jer samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska.